Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video na ovom kanalu. Ovo će biti nešto sasvim drugačije, ovo inače niste vidjeli kod mene. Ali prije samog početka ovog videa da vam objasnim neke stvari. Znači, ovaj video je izrađen da vi vidite kako smo mi proslavili drugo mjesto naše hrvatske reprezentacije na svjetskom prvenstvu. Uopće nije bit, niti me zanima nikakav nacionalizam, niti nikakva glupost što se tiče toga, to nikako ne podržavam. Ja ovdje samo pokazujem koliko volim svoju domovinu. Tako je, Roki! Znaš, tebi niko govori kad će skakat u vodu. Pazi da se ne izgrebeš tu, ej! Jebote, evo je slana. Jel mokra voda? Jel mokra voda? Mokra, pa Ne, ja. Jesi ga, Roki? Kad nemam kose imam zastave. Čekaj da ti je raširim, jebo. Evo je! Ajmo. Ćeš opet? Ljudi moji, ovo je trenutak kad ni sam Zveki ne zna na koji način da skoči. Najsigurnije je skakati na noge. Da. Vjerujte mi, najsigurnije. Ajmo! Ajde! Pa zašto umore zbog broda, jebeti broda. Ajmo! Tako je! Ne čujem vas, ajmo! Jače! Ne čujem vas! Hrvatska! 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 Ne čujemo vas! Nisam ih čuo! Cerberus je malo poludio, vidite ovo je Cerberus, nema veze. Cerberus je Ripsik, Šta ćeš? Jesam bio u kadru barem, Jesi. Dobro je. Jebote Bog, bio sam loš! Dva oče naša! Pa mogu još! Tako je! Budim se! O, gospodine Mandarine, što vi kažete na ovo? Dejan Denka na Bog umire! O, vani je! Oblačno! Pragledaj! Odlično! Danas moram jebat sve! Danas majka umire! Došao sam kući i pijem kokanta, razbio on tu izrušio na ručak sa finom, pljuo po stolu, starom pokazao guzicu golu, vlastitu majku lupio šakom, jebote Bog! Ajde. Ja sam otkad. Gdje si? Gdje si, Roki? Hrvatska! Hrvatska! Ajmo! Hrvatska! Vi Hrvati! Ajmo! Šta si se ustanite? Ajmo svi gore! Šta je ovo? Šta vam treba? Borce,
Pati korak svijeta, Hrvatska je prva svijeta, neka samo suze rode, mi imamo šampione. Neka pati korak svijeta, prva svijeta, neka samo suze rode, mi imamo šampione. Neka pati korak svijeta, Hrvatska je prva svijeta, neka samo suze rode, mi imamo šampione. Neka pati korak svijeta, Hrvatska je prva svijeta, neka samo suze rode, mi imamo šampione. Hrvatska! Hrvatska! Imamo šampione! Hrvatska! Kako ja nju volim, kako jedno jedna riječ bi bila to neopisivo. Nikad zaboravim to što rekao je. Hrvatsku ljubi sine i niko više od nje. Tamo prvi put čuo sam, volim te Hrvatsko. Pitaj ovo od tada ovo znam. Najlakše je kada pitaju me koliko jer kako ja nju volim. Samo jedna riječ bi bila to neopisivo. Lakše je kad pitaju me koliko i kako ja nju volim. Kako samo jedna riječ bi bila to neopisivo. Kako ja tu volim, kako samo jedna riječ bi bila to neopisivo. Evo Srbina, moja Hrvatska, na te susjete me, a ja volim te, igrajte za nju. Našu voljenu, neka čekam za to, srce vatreno. Evo ljudi, ajmo kažem, nema predaje, igra se do kraja kada krene, nema predaje. 1000 srca na tribini, sad to jedno je, malo vas je, šta sve jedno je. Ali znate da vas prate naše misli tamo, i da svako djete sanje da ga prvi damo. Dok je gore kao želje sa tribine, ajmo ponovo ono šta je naše, kažu još odavno. I samo pusti da te vodi navijača pjesma, kao djete neka nosi nas do prvog mjesta. Evo Srbina, moja Hrvatska, gdje su se tebe, a ja volim te, igrajte za nju. Našu voljenu, neka čekam za to, srce vatreno. Evo Srbina, moja
našu voljenu. Ja će kuca to srce vatreno. Kako kraseš na ovoj cesti, naučiš voljeti svoj život na njoj. Prvoj se lopti daš lako smesti, na kojoj piše jedinoj ljubavi mojoj. Hoće svoj je samo tvoje volje i bude onaj osjećaj u meni, a uvijek te volim. Moja želja to je, ja pjevam glasno, a ti samo kreni. Igraj moja Hrvatska, kad te vidim, ja srce mi gori, srce mi gori. Ono vatreno, uvijek pamtimo, neka se bori, za tebe gori. Ne čekaju se more, tvoje plavo more. Hrvatska, kad te vidim, ja srce mi gori, srce mi gori. To rasteš na kraju, cesta tu noći su djeca. Voljeti svoje, kada sada znaju, uz tebe tu su i kada ne ide lako, noći sve te vide samo tvoje boje. I bude onaj osjećaj u meni, da zauvijek te volim, moja želja to je. Ja pjevam glasno, a ti samo kreni. Igraj moja Hrvatska, kad te vidim, ja srce mi gori, srce mi gori. Ono vatreno, uvijek pamtilo, neka se bori, za tebe gori, jer te čekaju sve gore, tvoje plavo more. Hrvatska, kad te vidim, ja srce mi gori, srce mi gori.